Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam od današnjih zbivanja izdvojili. Gradski vijećnici odustali od rasprave o izmjenama i dopunama statuta grada Dubrovnika. Otvoren konzulat Crne Gore u Dubrovniku, a za počasnog konzula izabran je Borislav Maletić. Predstavljeno drugo izdanje Dubrovačkog Midsummer Scene Festivala. U Velikoj vijećnici grada Dubrovnika jučer je održana četvrta sjednica gradskog vijeća na kojoj se raspravljalo o komunalnom doprinosu, financiranju političkih stranaka i drugim točkama dnevnog reda. Iako se raspravljalo o brojnim aspektima funkcioniranja grada Dubrovnika, rasprava o statutu je izostala, jer kako su naveli vijećnici koalicije HNS, SDP, HSU, nisu im na vrijeme dostavljeni materijali. Iz istog razloga sa dnevnog su reda uklonjene točke o autotaksi prijevozu kao i o pročistaču. O navedenim će se temama govoriti na sjednici najavljenoj za 2 tjedna. Iako je Marko Potrebica ispred HDZ-a tražio da se i vijećnička pitanja izostavi s održane sjednice, ideja nije većinski podržana, pa su tako vijećnici ipak imali priliku postaviti pitanja gradonačelniku. Ko je omogućio i na koji način da taj dug naraste na 2 milijuna 400.000 kuna, kad je poznato da vodovod za vrlo manje male račune šalje ovrhe i uredno naplaćuje? Koliko znam, ništa nije u zastari, sve je na sudskim sporovima i to jednostavno treba pustiti da sudske procedure rješavaju. Vodovod ne oprašta nikome račune, pa tako ni tvrtci Dubrovačko primorje. Novi direktor, nova metla. U ovome mandatu nećete stići, ali u sljedećem mandatu, je li planirate riješiti problem gužve oko stare gradske jezgre, jer znamo da rastemo po stopi od 10%, tako da će iz godine u godinu gužve biti sve veći i veći. Promet od Zagrebačke ulice, znači ispod garaže, treba biti reduciran onako kako profesionalci kažu. Štiteći interese građana Dubrovnika, prvenstveno povijesne jezgre i ploča, a smanjujući svima drugima mogućnost parkiranja, vožnje oko grada, ukoliko nemaju unaprijed zakupljeno parkirno mjesto. Vijećnici HDZ-ove koalicije predložili su da dio objekata koji su u procesu legalizacije dobije povlaštene cijene za komunalnu naknadu, odnosno popust od 5 do 20% ovisno o zoni. Jedino što kod mene stvara dvojbu, mislim da nije pošteno. Da nije pošteno vis-a-vis drugih ljudi koji su već odradili te svoje obveze. Ipak ta točka dnevnog reda jednoglasno je prihvaćena. Zahvaljujem, da li netko ima protiv, suzdržan, amandman je prihvaćen. Mišljenje vijećnika razlikovala su se i u raspravi o raspoređivanju sredstava iz proračuna grada Dubrovnika namijenjenih financiranju političkih stranaka i nezavisnih vijećnika gradskog vijeća. Naime, predloženo je da se preko 800.000 kuna rasporedi strankama i to u jednakim mjesečnim iznosima, razmjerno broju članova svake političke stranke zastupljene u vijeću i broj vijećnika koji su izabrani s liste grupe birača. Vijećnici bi tako dobili 3.500 kuna, a vijećnica 3.850 kuna mjesečno. Smatramo da je iznos koji je u proračunu predviđen za ovu namjenu prevelik. Ovaj iznos se može smanjiti, da se mora prenamijeniti kroz određene programe koji će poticati izravnu demokraciju, rad sa mladima, kako bi se osvijestila potreba za aktivnijom njihovom ulogom u političkom životu. Voljeli bi naravno da je to jedan od dominantnih izvora financiranja, jer to jamči neovisnog svakog političkog djelovanja, a u konačnici možemo reći demokracija na jedan način košta. Mi smatramo da je na ovoliki proračun ovaj iznos smiješno malen. Unatoč kritikama, navedena točka dnevnog reda većinom je glasova prihvaćena. Drugi dio sažetaka sa četvrte sjednice gradskog vijeća pogledajte sutra u vijestima Dubrovačke televizije. Članovi županijske Hrvatske demokratske zajednice održali su konferenciju za medije na temu Dubrovačko-neretvanska županija o neradu ove vlade, na kojoj su govorili o 3 teme. Radu Lučke uprave Ploče, javnom natječaju za zakup državnog zemljišta u dolini Neretve i izgradnji nautičkog centra u Bela Luci. Nakon što je Kukuriku koalicija preuzela odgovornost za vođenje Hrvatske, smijenila je odgovorne osobe u Lučkoj upravi. Epilog je toga da će projekt kasniti 20 mjeseci, da će taj, kao sam u uvodu rekao, najbolji projekt Svjetske banke u Hrvatskoj dovesti do toga da će Svjetska banka krajem godine iz projekta izići, a projekt neće biti gotov. I kao epilog da će se šteta na nestručnom vođenju projekta, na neznanju iskazanom od strane Lučke uprave Ploče, da će prouzročiti štetu od 80 milijuna kuna, više od 10 milijuna eura,
a vrlo ste vjerojatno ste upoznati da je juče ravnateljica Lučke uprave Ploče i podnijela, odnosno zatražila sporazumni raskid radnog odnosa, što upravno vijeće nije prihvatilo. Mi nismo mogli prihvatiti odluku kojom se dogovara sporazumni raskid ugovora, nastoji se baciti prašinu na cijelu ovu vrlo zahtjevnu i vrijednosno tešku problematiku, i u koji, a istim sporazumom se predvidjela jednokratna isplata dotadašnjoj ravnateljici, jednokratna isplata u visini 6 mjesečnih plaća. U povijesnoj gradskoj jezgri otvoren je jučer počasni konzulat Crne Gore. Borislav Maletić, počasni konzul Crne Gore u Dubrovniku. Otvaranju konzulata i otkrivanju ploče nazočili su dubrovački gradonačelnik Andro Vlahušić i veleposlanik Crne Gore Igor Građević. Ovim svečanim činom danas pokazali smo da imamo namjeru da dalje produbljujemo saradnju između dvije države, posebno cijeneći ulogu i značaj koju sam grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija uživa u samoj Republici Hrvatskoj. Građević ističe kako potencijali grada Dubrovnika mogu biti od koristi lokalnim samoupravama, a i Crnoj Gori. Naprosto želimo da i one istorijske veze koje i grad Dubrovnik sa gradovima u Crnoj Gori ima, i Hrvatska i Crna Gora, želimo dodatno osnažiti, dodatno ojačati otvaranje počasnog konzulata, jer smatramo zaista da postoji dodatni prostor kako bi se unaprijedio i učinio pozitivni trend bilateralnih odnosa dvije zemlje. Budući da dvije zemlje dijele ne tako blistavu prošlost, dubrovački gradonačelnik komentirao je koliko je sporno otvaranje crnogorskog konzulata u dubrovačkoj staroj gradskoj jezgri. Sporno uvijek može biti. Povijest nije bila daleka, 91. je bila jučer. Dio ljudi u Hrvatskoj će to doživjeti u našem gradu koji su imali žrtve, koji su imali obiteljsko stradanje. Naravno da nikakav oblik uspostave veza sa Crnom Gorom ne može biti zaboravljen desetljećima. I toga moramo biti svjesni. Ali sa druge strane isto tako moramo biti svjesni da Republika Crna Gora, njihovo vodstvo, gradovi koji su tu blizu su pokazali stvarno duboko iskreno žaljenje za time. Vlahušić je napomenuo važnost suradnje dvije zemlje, posebno u smislu potencijalnog ulaska Crne Gore u NATO i Europsku uniju. U Palači Sponza održana je konferencija za medije povodom Midsummer Scene Festivala. Glumačka postava, predvođena producentom i glumcem Filipom Krenusom, u Dubrovniku će izvesti Shakespeareovu predstavu Na tri kralje ili kako hoćete, redateljice Helen Tennyson. Već smo lani u 10. mjesecu odabrali redateljicu, u 3. mjesecu imali audiciju u Londonu, dovoljno dugo priprema da sve sistematično napravimo i pripremimo. I ono što je možda još novo, ubacili smo i glazbeni dio ovog festivala, tako da će nakon 7 izvedbi jedno večer povodom svoje 90. obljetnice Dubrovački simfonijski orkestar imati svoj koncert baš gore na Lovrincu. Komedija o zamjeni identiteta, društvenom položaju i iznad svega o ljubavi bit će izvedena na engleskom jeziku. Glumci igraju duple uloge, neki čak i po 3 uloge, tako da će biti vrlo zanimljivo vidjeti ih u raznim izdanjima. I glumci su nam uglavnom mladi, imamo jednu glumicu koja je lani dobila nagradu kao za najbolju mladu glumicu čije vrijeme tek dolazi. Imamo dosta talentiranih glumaca koji za sebe imaju bogate biografije, od mnogo filmova koji su snimali do mnogih teatara, pa čak i Shakespeareov Glob u kojem su glumili. Tako da mislim da imamo jednu sjajnu ekipu, jedan sjajni ansambl. Gradonačelnik grada Dubrovnika istaknuo ovom prilikom važnost festivala te dodao. Ja se nadam, kao što smo mi potpisali prošle godine ugovor na 10 godina, da će te 10 godina proći tako brzo i da će ovaj festival stvarno postati evropski, svjetski festival, i mislim da ćemo ga sigurno moći nositi kao jednog od ključnih elemenata u našoj kandidaturi za Europsku prijestolnicu kulture, gdje smo ušli u finale, nadam se da ćemo pobijediti, a sigurno Shakespeare, predstave na engleskome, trebaju biti jedna od tih ključnih pointa koje ćemo projicirati i za 2020. i naravno ovih 10 godina. Predstava će se izvoditi od 20. lipnja do 4. srpnja. Dragi gledatelji, dobro nam došli. Shakespeare na tri kralja, i to na Lovrincu. To je pravi Shakespeareov dom. Vjerujem da nema ljepše pozornice na cijelom svijetu. Ta čarolija koju osjetite kad dođete gore i kad pogledate tu jednu od njegovih najromantičnijih i najpoetičnijih komedija, mislim da će svi biti zadovoljni.
U kazalištu Marina Držića održan je humanitarni koncert pod nazivom Mare, ustebe smo, koji je za cilj imao pomoć Mari Maltarić, Dubrovkinji koja se bori sa zločudnom bolešću. Pred ispunjenim gledalištem nastupili su folklorni ensambl Linđo, Klape Amfora, Subrenum i Kaše te Linđovo blago. Drago nam je da su se naši sugrađani pojavili u ovako velikom broju, što ja uopće nisam niti sumnjala, jer nema ni jedne humanitarne akcije da naši sugrađani nisu pokazali svoje srce. Mare, volimo te! Na sredinu je održana završnica foruma mladih pod nazivom Gotovo je gotovo. Izvedene su plesne glazbene točke djece i mladih koji su sudjelovali na ovogodišnjem ciklusu foruma, manifestaciji i organizaciji Upravnog odjela za obrazovanje, sport, socijalnu skrb i civilno društvo grada Dubrovnika. Na najljepšoj pozornici na svijetu posjetitelji su imali priliku vidjeti nastupe mladih talenata, usto ih i nagraditi pljeskom. Da je ovakav događaj uistinu značajan, potvrdili su nam izvođači, ali i njihovi mentori. Jako mi je bitno, pogotovo ove djece koji su u rekreativnim grupama, koji ne idu na natjecanje, njima je uzbudljivo ići na bilo koji nastup, a pogotovo i vani na Stradunu. Čim vide da je to vani na Stradunu i Stari grad, odmah im to znači jako puno i kad vide ovoliko ljudi uzbuđeni su, tako da svaki nastup koji je organiziran je njima jako važan. Ove godine prvi put se u parku Orsula održava Croatia Music Adventures, glazbeno-scenski projekt čiji je cilj spajanje izuzetnih hrvatskih lokacija i stranih glazbenih zvijezda. Tim povodom 4. kolovoza će nastupiti jedan od najpoznatijih talijanskih soul vokala na svijetu, Mario Biondi, dok će 28. srpnja na kamenje parka Orsule zakoračiti britanska grupa Asian Dub Foundation. Dubrovački simfonijski orkestar je za ovaj tjedan pripremio pravu glazbenu poslasticu. Dubrovački simfonijski orkestar u Kneževu dvoru održat će koncert kojim će ravnati dirigent Tomislav Facini. Večeras na koncertu imamo Saint-Saensov koncert za klavir orkestar, jedna kompozicija koja se dosta rijetko čuje, nema mnogi pijanista na repertuaru, a jedan krasni primjerak zele francuske romantike koji svakom vlači pod kožu, ima neke asocijacije na karneval životinja, ovako neke poznate melodije, opet je jedna vrlo osebujna arhitektura i svakako plus za svakoga ko to ima prilike na repertoaru čuti. Nakon toga izvešće se dvije popularne kompozicije. Izbori su i Te Pergin na dramu Henry Hapsona, a koju je skladao Edward Grieg. Radi se dakle o Holbergu, jednom piscu koji je utemeljitelj suvremene norveške literature, i njemu čast je Grieg napisao jednu suitu u starom stilu, koja je, kao i mnoge kompozicije, zapravo koje se nekako igraju sa asocijacijom na raniju glazbu, na sasvim novi način, uvijek pomiri ukuse najraznovrsnih mogućih ljudi koji recimo vole nešto što je stariji, što je novi u svoje doba, pa tako i danas je to zapravo jedna od ključnih kompozicija na repertuaru jednog gudičkog orkestra. Mlada pijanistica Beatrice Berut održala je brojne koncerte diljem Europe i Amerike, a posebna joj je čast i zadovoljstvo nastupati u Dubrovniku. Morate puno vježbati i raditi ono što volite i ono u što vjerujete. Jedino tako možete uspjeti i biti bolji u svom poslu. Sunce ali ponešto kiše pratit će nas ovaj tjedan. Više o svemu u vremenskoj prognozi. Sutra nas očekuje djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku i još malo svježije. Mjestimične kiše bit će ponajprije u gorskim predjelima i u Slavoniji, a lokalnih pljuskova s grmljavinom u Dalmaciji. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji prevladavat će promjenjivo oblačno uz malu količinu kiše te moguću grmljavinu. U Dubrovniku će sutra kroz jutro biti oblačno, mogući su i kratkotrajni pljuskovi. Slični vremenski uvjeti nastavit će se tijekom dana. Temperatura zraka kretat će se oko 25 stupnjeva Celzijevih. Narednih dana prevladavat će oblačno vrijeme, a za vikend se očekuje i mala količina kiše te grmljavina. Temperatura zraka kretat će se oko 25 stupnjeva Celzijevih. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne. Iako će zbog promjene vremena i pada temperature neki ljudi osjetiti olakšanje, te gobe su moguće kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Mogu se javiti bolovi na mjestima ranijih ozljeda, razdražljivost, manja koncentracije i umor. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti i srdačan pozdrav do sutra.